Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Lijepan pozdrav iz Splita pred početak treće utakmice 16. kola Supersport Hrvatske nogometne lige između Hajduka i Osijeka. Derbi kola igraće se na kišom natopljenom splitskom poljudu, ali čak i nije toliko problem sama kiša večeras koliko je vjetar koji je čak sada i malo prestao puhati, ali do prije kojih pola sata uvjeti za igru bili su zaista svedeni na jedan veliki minimum. U prvih 11 za Hajduk Sentić na vratima, posljednja četvorka Mikanović, Simić, Avazijem i Melnjak. Vezni red Vuković, Grgić, ispred njih Krovinović, Sahiti na jednoj, Čolina na drugoj strani te Marko Livaja, povratnik u prvih 11 nakon što je propustio prošlo kolo zbog suspenzije 3 žuta kartona. Eto nam sada napokon i da vidimo kako izgleda Antonio Menelaus sa Cipra, kratak razgovor sa kapetanima, kratak razgovor i sa trenerima, a vrijeme je da mi naravno vidimo osim VAR sobe i početnih 11 Osijeka. Rene Poms danas ne može računati na sljedeće igrače, Lončara, Lovrića, Brleka i Čeberka, tako da posljednja linija Bralić, Žaper i Leon Barišić, odnosno Adrian Leon Barišić, to je ta posljednja trojka. Gržan i Leovac na stranama, Jugović, Nejašmić će držati sredinu, Klein, Heišler, Caktaš i Mjerez prijetit će prema naprijed. Ovo bi moglo biti duboko ubacivanje i bit će, tražio se Livaja, lopta odlazi skroz prema drugoj strani, tu je Krovinović, petom, evo i udarca, malo iznad predaje. Jugović, Caktaš, nesporazum, Čolina je ukrao, Livaja se okrenuo, Livaja okrenuo i Žapera, Livaja i dalje, Livaja u podvaljivanje za Sahitija za 1:0. Vodi Hajduk 1:0 od 10. minute. Mjerez izvana, zanimljiv pokušaj Ramona Mjereza. Evo prvog udarca Osijeka na utakmici, minuta 19. Leovac na 5 metara, kakva šansa sada za Osijek. I što će se dogoditi? Dogodit će se povratna lopta, Ivušić će to odbiti u korner. Ubačaj Caktaša na prvu vratnicu i Sentić je očistio sa gol crte na ulasku u 45. minutu. Saznat ćemo i sudačku nadoknadu nakon ovog ubačaja, opet na prvu, Leovac izvana i gol! Evo pogotka za izjednačenje u 46. minuti. Evo Livaje kod lopte, Livaja opet za Sahitija, Sahiti pokre vrata. Evo nove šanse, evo opet jednog udarca koji ide preko gola. Lopta u kaznenom prostoru, Livaja i Barišić u duelu očistili su ovo gosti. Simić će pustiti da lopta izađe, pogađate u novi aut. Što se ovdje dogodilo? Tu je bio taj duel Barišića i Livaje.
A mi ćemo i dalje čekati i čekati konačni pravovijek. Ide pogledati Antonio Menelaus ovo na VAR monitor. Čekamo što će na kraju odlučiti ciparski sudac Antonio Menelaus. Kaže sudac sa Cipra da je to kazneni udarac za Spličane. 67. minuta, 11-terac će imati Hajduk. Livaja ili Ivušić. Livaja, sada je panika dobra i Hajduk vodi 2-1. Fossati, Livaja, čvrst izlazak Barišića, evo Sahitija, 1-1 sa Ivušićem, Sahiti, Lažnjak, Sahiti i dalje, brani Ivušić. Još nije gotovo, tu je Grgić, Pačolina, može Jonić, 1-1, povratna lopta prema Melnjaku, Melnjak izvana, Melnjak pokraj vrata. Evo novog ubačaja u 16 metara, evo opet pada u kaznenom prostoru, ali evo i novog pogotka. Jan Mlakar za 3-1 u 79. Karlo Bartolec vratit će loptu u igru. Udarac, evo prvog udarca Osijeka. Prvi udarac Osijeka u drugome dijelu. Kraj utakmice na Poljudu, pobjeda Hajduka 3-1. Sve je počelo u 10. minuti kada je Sahiti zabio za 1-0, pa onda šok u Splitu, šok na Poljudu u 46. minuti pogodkom Marina Leovca. To je bila ujedno i posljednja akcija uopće u prvih 46 minuta. Onda u drugom dijelu u 69. Hajduk iz 11-terca dolazi do povećanja prednosti, odnosno dolazi do prednosti ponovno. Livaja je zabio za 2-1, a do povećanja prednosti u 79. na asistenciju Emira Sahitija zabija Jan Mlakar za konačnih Hajduk 3, Osijek 1. Evo, hvala Bogu nakon toliko utakmica da smo pobijedili Osijek kući. Evo, svakako prvo čestitao bi momcima na jednoj pravoj utakmici i nadam se da ćemo taj niz i nastaviti u iduće ove dvije utakmice koje nas čekaju. No, we are totally disappointed. It's clear because our idea was to come here with the same fight what we had against Dinamo, but it was working nothing. We were too far from the player. We were too slow. We were without ambition, and on that way you cannot win.